Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U Hrvatskoj je potvrđeno još 6 novih slučajeva zaraze, a u posljednja 24 sata preminule su 3 osobe. Kako će osobe koje su u samoizolaciji izaći na izbore, još se uvijek ne zna. Ministar Božinović komentirao je aplikaciju za praćenje kontakata građana koju je najavio premijer Andrej Plenković. Istaknuo je da nije riječ o praćenju građana, već se radi o informatičkoj podršci. Evo, 79. je dan od pojave novog koronavirusa u Republici Hrvatskoj i u proteklih 24 sata imamo novih 6 dijagnosticiranih bolesnika. Što znači da ukupno imamo 2213 COVID-19 pozitivnih bolesnika. Učinjeno je 48.737 testiranja, od čega 1257 u posljednjih 24 sata i postotak pozitivnih je 4,54%. Nažalost, od jučer imamo 3 preminula bolesnika u Zagrebu, u klinici za infektivne bolesti, muški bolesnik 37. godište, u Koprivnici ženski bolesnik 36. godište i u Splitu ženski bolesnik 1927. godište. Na respiratoru je 9 bolesnika, hospitaliziranih je 150, 9 manje u odnosu na jučer, oporavljenih, odnosno otpuštenih, je 702, odnosno 9 više u odnosu na jučer, kod kuće oporavljenih 1132, 17 više u odnosu na jučer, a ukupno oporavljenih imamo 1834, odnosno 26 više u odnosu na jučer. Ako gledamo raspodjelu novo oboljelih prema županijama, iz Splitsko-dalmatinske su 3, 2 sa otoka Brača, 1 iz Splita, iz Istarske 1, iz Šibensko-kninske 1 bolesnik i iz grada Zagreba također 1 novi bolesnik. Niko se nije obratio epidemiološkoj službi ili Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo oko toga kako i na koji način treba organizirati glasanje osoba koje su ili bolesne ili u samoizolaciji. Onoga trenutka kad dobijemo to pitanje i dogovorimo se oko toga, obavijestit ćemo javnost o tome. Vi ste vidjeli da je Europska komisija danas izašla sa nekoliko dokumenata vezanih za prelazak granica, što unutarnjih granica Europske unije, što vanjskih granica Europske unije, a s tim u vezi i reaktivaciju turizma kao jedne od najznačajnijih grana gospodarstva u Europi. Dakle, svima je cilj isti, a to je da se s jedne strane pokrene turizam, s druge strane da se time ne minimiziraju, da to tako kažem, tako su i oni nazvali, rizici kad je u pitanju širenje COVID-19. U tom smislu mi smo svi u kontaktu, naravno vidjet ćete tamo, to je stvarno dosta ekstenzivan dokument. Međutim, što se tiče Hrvatske, mi jesmo u kontaktu i sa naravno europskim institucijama, ali i sa nekim od susjednih država ili država iz kojih su i ranije, a i ove godine, nadamo se, i u buduće dolazili turisti. U ovom trenutku u Hrvatsku se može ući pod onim uvjetima koje smo iznosili. Kad govorimo o turizmu, jedno je turistička sezona, drugo je situacija kad u ovom trenutku, na primjer, netko, vi znate da su hoteli otvoreni, netko ima rezervaciju za hotel ili za smještaj u nekom od hrvatskih hotela, mi ćemo ga pustiti. Niste mogli znati da se radi na aplikacijama za praćenje, jer se ne radi o aplikacijama za praćenje, jer kao što i sami znate, a čitali ste u dokumentu Europske komisije, radi se o informatičkoj podršci contact tracing, znači onoga što epidemiolozi, naš profesor Capak često kaže, lovljenje kontakata. Ovdje se radi o potpuno dragovoljnom pristanku ljudi, ukoliko žele, da mogu skinuti tu aplikaciju. Nakon 6 dana bez novo zaraženih, u Zagrebu je zabilježen jedan novi slučaj zaraze koronavirusom. Riječ je o recidivistu koji se vratio iz Njemačke, poručili su iz Zagrebačkog stožera civilne zaštite. Riječ je bilo i o s nestrpljenjem iščekivanom zakonu o obnovi Zagreba koji sutra ulazi u javnu raspravu.
u Zagrebu jedan novozaraženi. Naime, radi se o bolesniku koji u Njemačkoj imao simptome korone. Testiran je nakon 14 dana izolacije u Njemačkoj, vratio se u Hrvatsku sa negativnim nalazom. Nakon 14 dana samoizolacije u Zagrebu, njegova obiteljska liječnica ga je ponovo poslala na testiranje na kojem je bio pozitivan. Danas ćemo ponoviti pa ćemo vidjeti što dalje, je čovjek već preko 30 dana praktički u samoizolaciji. Gradonačelnik Milan Bandić rekao je kako je zamolio da se novo oboljeli ponovno testira jer su možda mašine u krivu. Skoro sam rekao danas korona, odnosno COVID-19 fraj u Zagrebu, pa evo, to ne je pokvarilo da ne možemo tu riječ. Možemo izgovoriti, ali ne stoji. Dok jedan dio građana sa zebnjom čeka rezultate testiranja na koronavirus, drugi dio s vjerojatno sličnim emocijama čeka zakon o obnovi Zagreba. Hoće li Bandićevi saborski žetoni dići ruke za raspuštanje parlamenta, bez obzira je li zakon izglasan, zanimalo je novinare. Zakon koji bi sutra trebao ući u jednomjesečnu javnu raspravu, po svemu sudeći, neće biti donesen prije nego li se isprazne saborske klupe. Nadam se da je ugrađeno sve ono što smo mi postavljali kao naš prijedlog i sugestije, ne uvjet, da bude životan, realan, provediv, pravedan, transparentan i usaglašen sa strukom. To je naš jedini uvjet, mi nemamo drugi uvjet. A što se tiče direktno vašeg pitanja, hoćemo li dići ruke za raspuštanje? Pa mi smo zadnji koji ćemo raditi problem oko raspuštanja. Što se tiče izbora, izbori nama odgovaraju uvijek. Nakon potresa logičnim se postavlja i pitanje stanja zagrebačkih mostova. Bandić kaže kako nastavljaju radove prema dosadašnjem planu. Tako bi konačno trebao biti saniran i pješački most, dio kojeg se prošle godine urušio, ali pukom srećom nitko nije ozlijeđen. Za mjesec dana će krenuti radovi na mostu Mladosti u visini negdje 61 milijun kuna. A natječaj ovih dana se raspisuje za sanaciju pješačkog mosta na Savi. Znači uobičajeni tempon kakav smo donijeli prije 3 godine. 6-godišnji plan obnove mosta. Više govora o sanaciji štete od potresa očekuje se na sutrašnjoj sjednici Gradske skupštine. A sjednica Gradske skupštine nastavlja se u virtualnom obliku. Zastupnica Glasa Anka Mrak-Taritaš smatra da je takav način održavanja sjednice apsolutno neprihvatljiv s obzirom na činjenicu da smo u trećoj fazi popuštanja mjera te da sve funkcionira normalno, sve osim Grada Zagreba. Trgovački centri rade, mise se održavaju, čak će na glasanje moći ljudi koji su u samoizolaciji. Ali ista pravila ne vrijede za zagrebačke gradske zastupnike, komentira Anka Mrak-Taritaš. Vladajući zaista se tvrdoglave, mi ćemo i dalje imati online sjednicu, možda im je to komotno, čak ne moraju se ni obući ni doći, nego mogu zaista iz komocije svog doma samo glasati za, jer uobičajeno je da vladajući vrlo malo diskutiraju, iako su vrlo zanimljive teme vezane uz potres. A zakon o obnovi kasni i pitanje kolika će korist biti od njega. Postoje koalicijski partneri koji su HDZ, koji je gospodin Bandić i koji je HNS. Zašto se oni raspravljaju putem medija o tom zakonu? Zašto ne sjednu? Zašto ne pozovu struku i iznađu najbolje moguće rješenje? Sad smo se već doveli u jedno ludilo. Nema zakona. Ne znamo kad će biti, ne znamo šta je u tom zakonu, građani Grada Zagreba uopće ne znaju što mogu očekivati. HDZ koji se priprema za izbore koji će evidentno biti u srpnju, sa stola daju mrvice. Dok zakon stupi na snagu, građani će već obnoviti svoje nekretnine jer neće čekati jesen za obnovu. Mišljenja je Mrak-Taritaš. Dakle, ljudi, građani, se žele vratiti u svoje nekretnine. Oni nemaju vremena čekati da se politika odluči i raspravi što je njima najzgodnije. Dakle, zgradi će se obnoviti. Obnovit će se sukladno pravilima struke. Ja u to uopće ne sumnjam. Ali ako vi želite iza toga nešto raditi, nećete više moći raditi kad neko obnovi svoj stan, ako obnovi zajednički prostor, ako obnovi krovište, će reći ljudi moji, nemojte više sad mene dirati. Mi smo svoje obnovili.
Prozvala je premijera Andreja Plenkovića i naglasila kako se situacija u Zagrebu pretvorila u političku trgovinu. Gospodin Plenković je od samog početka zaista građane grada Zagreba prepustio na milost i nemilost gospodina Bandića, koji se pokazao da je nedorastao zadatku koji je pred njim. To treba biti državni projekt i ne može i gospodin Plenković zažmiriti pred svim tim zajedno, ali poruka koja je građanima grada Zagreba je poruka snađite se. Kako se snađite, tako će vam i biti. Hvala lijepo. U studiju sada pozdravljam gospodina Nenada Matića, skupštinskog zastupnika većine, s kojim ćemo pročešljati nekoliko povezanih tema. Sutrašnji nastavak prve virtualne sjednice skupštine, odnos koalicijskih partnera, gradonačelnika Bandića i HDZ-a, te situaciju u Zagrebu koji je pogođen kako korona krizom, tako i nedavnim snažnim potresom. Dobar vam dan, dobrodošli u ZIP. Dobar dan vama svim gledateljicama i gledateljima. Evo, sutra se sjednica, kao što smo rekli, nastavlja i to virtualno. Kako se vama to čini? Kako je bilo raspravljati sa 50 kolega preko mobitela ili računala? Operativno je to funkcioniralo vrlo dobro, pa su tehničke službe odradile sve posao. Novinari su mogli vidjeti sve rasprave. Opozicija je uzela puno vremena i raspravljala, tako da znači nikom nije to bilo uskraćeno. I za ovu izvanrednu situaciju je to neka normalna mjera, lako je sada govoriti nije možda trebalo ili što god, kao što je komentare što je trebalo prije 2 mjeseca, ali činjenica je da još uvijek situacija nije 100% sigurna i mislim da ne treba raditi nepotrebne rizike. Upravo to sam htio pitati, znači oporba i dalje traži sjednicu skupštine uživo, ne putem video veze. Što vi o tome mislite? Pa imat će priliku, najvjerojatnije koliko sam shvatio, da će biti 9. lipnja sjednica kada će se raspravljati i o proračunu, o rebalansu proračuna. Sve im moći će biti uživo, ali imaju konferencije za novinare svaki dan. Znači nije da im fali medijskog prostora, da to nedostaje. To imaju i mislim da nije bila potreba i slažem s tim da treba, pogotovo imamo par zastupnika koji su i starije životne dobi, neki sa nekim bolestima. Mislim da ne trebamo riskirati zdravlje drugih, lako je govoriti u svoje ime, ali ne trebamo riskirati zdravlje drugih stručnih službi i svi koji bi bili kada bi nas bilo na okupu, a tada bi nas bilo na okupu oko 100, znači više od 80, što nije dobro. Oporba je za sutra najavila i javljenja sa različitih mjesta u gradu, između ostalog i sa Markuševca. Kako gledate na to? Pa to ništa ne mijenja u situaciji, mislim, ne razumijem te. Mislim, potesi su ok, ovako, medijski novinarima zanimljivi, ali oni ništa ne doprinose ni kvaliteti rasprave, a pogotovo ne doprinose kvaliteti rješenja. Ono što se slažem i podupirem u tom, ako žele pokazati situaciju kako je razrušen i Markuševac i neki dijelovi grada i upozoriti, što upozoravam ja i moram priznat, konačno se Mrak Taritaš i Bandić slažu u nečem, a to je da je zakon o obnovi grada Zagreba već trebao biti donešen i apsolutno je neprihvatljivo da HNS ili HDZ ili zajedno u duetu to zavlače na državnom nivou i da građani grada Zagreba su taoci njihovih raspodjele karata ili sukoba. Evo sada čitamo da ide u raspravu tek, znači da u ovom mandatu, prije nego se raspusti, sabor to neće donijeti. Možda nećemo novi sabor brzo ni formirati, jer imamo primjere u Italiji sve gdje se po 6 mjeseci formiraju sabori. I što to znači građanima? A samo da kažem da kod druge krize, a to je korona kriza, je stožer donosio odluke. Sad je pitanje da li su ustavni ili nisu, bez da su se donosili zakoni, oni su se retroaktivno donosili i tu nije bio problem brzo reagirati. I ovdje je Vlada Republike Hrvatske mogla ili sabor donijeti zakon bez javne rasprave, poštujući svaku proceduru i svaki zarez. Jednostavno, građani grada Zagreba trebaju i zavrijedili su dobiti odgovor, ali ne samo oni. Evo danas, nažalost, to jest jučer smo imali događanje u Crikvenici, odnosno oko Rijeke potresa. Ne da može da neka druga sredina također dođe u tu situaciju, pa što će oni čekati opet godinu dana? Kiše će, dolaze, mislim, loše vrijeme će doći. Što će ljudi imati otkrivene stanove, živjeti negdje drugdje? Mislim, ne razumijem zašto to nije doneseno 15-20 dana i to je opozicija dobro i upozorila. Nema tu razlike opozicije ili vlast. Kad neko kaže nešto dobro, morate to i pohvaliti, da je to trebalo biti 10 dana nakon. Otvoriti kreditne linije, nešto omogućiti građanima, HAMAG da da jamstva, HABOR da da kredite, da građani mogu građevinarima doći. Jer tek kad se donese zakon, znate što znači kada procedura krene, kad krenu ljudi koji će raditi taj posao, raditi procjene, mjerenja, ovo je samo ovako bilo malo na brzinu mišljenja da li neće stan za upotrebu ili nije. To je jedan ozbiljan posao koji je trebalo puno, puno ozbiljnije raditi. Kako je po vama stanje u vladajućoj koaliciji, ako u obzir uzmemo i ovo prepucavanje medijsko koje smo vidjeli između predsjednika skupštine Prgometa i Milana Bandića? Pa ja sam bio
dosta dugo u jednoj političkoj stranci, pa sam 2-3 mjeseca prije izbora vidio tu nervozu zbog izbora, zbog kandidiranja, zbog osobne promocije. Sada ćemo to vidjeti od opozicije i sve di će ljudi naprosto, što je legitimno, love svoj medijski prostor da bi bilo, vidite, ima više konferencije za novinare nego prije, da prije parlamentarnih izbora ulove svoj medijski prostor i dobe koje pojen. Ja mislim da i ovo između HDZ-a i Bandića, njihovi odnosi, da je to više lovljenje pozicija nekih prije parlamentarnih izbora, ali činjenica je da što se tiče potresa, što se tiče ozbiljnih odluka o funkcioniranju grada Zagreba, tu nema politikanstva i tu je HDZ vrlo ozbiljno odglasao sve odluke koje smo imali u skupštini i donijeli smo odluke koje treba donijeti da grad normalno funkcionira. Što je s predlogom Drage Prgometa oko da se odreknete, dakle, svi naknade i da uplatite na vladin račun pomoć za Zagreb, dakle ne gradski nego vladin? Evo, to je jedan primjer, znači, di Prgomet u HDZ-u predlaže na vladi, neko na gradski. Ja inače nisam, ja sam pobornik toga i evo, da se uplati konkretno za nekog građanina ili za jednu obitelj. Inače, samo da vam kažem, uplaćivanje na račun kada radite posao države, a to je neće pomoć da li mi uplatili 500 ili 600 hiljada kuna više ili manje netko, neće na nivou grada Zagreba to pomoć za savladanje posljedica potresa. Treba napraviti gestu što se tiče dobre volje, ali činjenica da sam uvijek više za to da se nađe konkretan primjer, kao što je Palčić u Petrovoj, znači u Petrovoj kupuje se to baš za tu bolnicu, a ne da uplaćujemo na račun za poboljšanje zdravstva u Hrvatskoj. Mislim, tako vam i ovdje želim reći, mislim da je bolje naći konkretno neku kuću, neku obitelj koja ima ili više djece ili više razrušena, reći evo mi gradski zastupnici ćemo toj kući pomoći njima 50% sredstava prikupiti da oni naprave svoju kuću i da to je jedna konkretna akcija, ne uplaćivati na državni proračun. Nemojte me krivo shvatiti, to je prevelika obaveza koja imaju da se saniraju, to se naprosto ne vidi. Tijekom prvog dana zasjedanja donijeli ste odluke o pomoći poduzetnicima. Je li to dovoljno s obzirom na ove dvije krize koje su nas zadesile? Nažalost, ništa nije dovoljno, ali jedino što je moguće da se bar malo pomogne. Ova gospodarski korona kriza koja je uzrokovana korona, donosi išto koje zdravlje. Ako imate neke probleme u funkcioniranju, ako ste bili bolesni, govorim ekonomski, nažalost ona, kao što i starije osobe koje su malo bolesne, dovodi do loših posljedica, odnosno smrtnosti. Tako i ovdje, ako ste bili na rubu, nažalost, ova kriza će vas prebaciti preko ruba i teško vam je tu pomoć, treba velike onda sredstva izdvojiti, ali svaka odgoda plaćanja, neplaćanje zakupa u vrijeme kad ne funkcionira, što podržavamo jer apsolutno to treba napraviti da se pomogne, jer kad gospodarstvo preživi, ono treba biti sada ta lokomotiva koja će nas povući dalje. Rezultate svega toga tek ćemo vidjeti. Gospodine Matiću, hvala vam na gostovanju u ZIK. Hvala vama. Konferenciju za medije u susret sutrašnjem nastavku sjednice Skupštine održao je i zastupnik Renato Petek. Smatra kako je Zagreb uz dvije katastrofe pogodila i treća, a to je koalicija Milana Bandića i HDZ-a. Grad Zagreb su pogodile tri elementarne nepogode. Sad to možemo jasno reći. Svi znamo o COVID-u, svi znamo o potresu, ali vidimo da je ona ključna elementarna nepogoda koalicija Milana Bandića i HDZ-a. To kažem zbog toga što smo danas 7,5 tjedana od potresa još uvijek u situaciji gdje građani ne znaju jasne protokole. Tek ovog tjedna smo dobili od strane vlade određene prijedloge i konkretne iznose kako će se pomoći građanima stradalima u potresu. Naglasio je kako već 4 godine traje koalicija Milana Bandića i HDZ-a na lokalnoj i državnoj razini i da je očigledno da sve ide sukladno dogovoru koalicijskih partnera, a da su građani nažalost prepušteni sami sebi. Stoga je ovo bila prilika na kojoj su sada, dakle, pali i Milan Bandić i HDZ zajedno u koaliciji. I ono što danas možemo vidjeti, da se sada već predizborno zapravo pozicioniraju, da se odmiču jedni od drugih, da se potkusurivaju sa planovima obnove. Informacije koje dobivamo iz radnih tijela za pripremu zakona su potpuno katastrofične, jer spominju mogućnost izgradnje stanova za sve one ljude koji neće moći obnoviti svoje stanove u centru grada. Spominju mogućnost gradnje novih zgrada za te ljude na području Podbrežja, gdje gradonačelnik zapravo pokušava oživjeti svoj propali projekt. Potres koji je pogodio Zagreb prije 140 godina, i to mnogo jači u usporedbi s onim koji nas je pogodio 22. ožujka, nije spriječio tadašnje gradske vlasti da nakon samo 3 dana održe sjednicu, što se nažalost ne može reći za današnju vlast, dodaje Petek.
Prije 140 godina vijeće je zasjedalo, gradsko vijeće, treći dan tog potresa, a grad je bio praktički u ruševinama. Mi smo zasjedali tek 40. dan. Evo, to sve govori koliko je zapravo njihov interes da se konkretno pomogne. Dakle, novi zakon da, što bolji, kako bi bio bolji, očito nam je potrebna javna rasprava i nemoguće je to, nemoguće ga je donijeti do sljedećeg petka kad se predviđa eventualno raspuštanje Sabora. Od 18. svibnja više nema parkiranja na javnim zelenim površinama, parkovima i trgovima. Grad Zagreb moli sve vlasnike automobila parkiranih na istima da ih uklone i parkiraju na za to predviđena mjesta, u suprotnom slijede sankcije. Mogućnost parkiranja automobila na javnim zelenim površinama bila je privilegija u ovom kriznom vremenu. Dok je gradski parking bio prljav i prekriven otpadom, to je bilo jedino rješenje. No politika se mijenja. Parkiranje na javnim površinama dozvoljeno je svega još nekoliko dana. Od 18. svibnja zabranjuje se parkiranje na svim javnim površinama, parkovima, tipa na Zrinjevcu, jer kao što vidimo okolo, auti su parkirani svugdje, samo ne na parkingu. Gradonačelnik moli da se auti maknu sa nepropisnih mjesta da bi se grad doveo u red. Ovim potezom izazvali su brojne reakcije. Mnogi su još uvijek u strahu od novih urušavanja i mogućih šteta na parkiranim automobilima, te svoja vozila još uvijek odbijaju parkirati na regularna parkirna mjesta. Pa ja bih rekao da još ostavim ovako kako jest, jer dok se ovo ne, bolje ovako da ostane nego da bude još gora situacija nego što je bila, tako da bolje da se ovo sve smiri pa onda krenemo kako treba. Ono što mnogima nije nedostajalo jesu kazne za nepropisno parkiranje. Nakon više od mjesec dana, ukoliko se automobili ne sklone, kazne će se ponovno pisati. Zadnjih 20 godina svrha gradske uprave nije sankcioniranje i kažnjavanje građana, nego upozorenje i preveniranje od otklanjanja od kršenja odluka i pravila koje donesemo. Upozorenje da, a kazna ne. Oni koji na upozorenje ne budu reagirali, onda će morati sankcionirati. Do sada je veliki dio građana pozitivno reagirao na upozorenje, nadam se da će i u buduće. I ja bih bio sretan kad komunalno i prometno redarstvo i kontrolori Zagreb parkinga i kontrolori Zeta ne bi napisali ni jednu kaznu mjesečno. A da je vrijeme da se život vrati u normalu, slaže se i Renato Petek, koji također poziva građane da maknu automobile s javnih površina. To što je grad pogodio potres ne znači da trebamo zapravo živjeti u kaosu, već treba funkcionirati sve ono što može u samome gradu. Bilo mi je jasno da prvi tjedan, dva, dok se uklanjala šuta, možda nije bilo dovoljno mjesta za parking, onih građana koji žive u centru, no njima je bilo otvoreno na mogućnost da parkiraju besplatno u podzemnim garažama. Mišljenja su podijeljena, te iako se mnogi slažu da uvjeti dozvoljavaju propisno parkiranje, ipak ističu da za to još uvijek nije pravo vrijeme. Sigurno da smeta za, ajmo reći, ta mjesta koja bi se trebalo samo za šetnju koristiti, tako, ali sad je trenutno vanredna situacija i treba drugačije gledati na stvari. Dakle, čuli ste. Mišljenja su podijeljena. Neki se slažu da aute treba maknuti, drugi pak kažu još uvijek nije vrijeme. Ali samo jedno je sigurno. Do 18. svibnja svi automobili moraju biti vraćeni na parkirna mjesta u privatne ili gradske garaže koje su još uvijek otvorene. U nastavku vijesti pogledajte i naše ostale priloge. Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo Zagrebačke županije, na području Zagrebačke županije do srijede 13. svibnja do 11 sati evidentirano je 129 osoba kojima je potvrđena bolest uzrokovana novim koronavirusom. U odnosu na podatke od jučer radi se o istom broju, što znači da na području Zagrebačke županije 15. dan za redom nema novooboljelih. Broj izliječenih je također isti kao i jučer. Do sada je ukupno izliječeno 113 osoba, a 4 su preminule. Primopredaja 11 novih vozila za potrebe patronažne službe Doma zdravlja Zagrebačke županije održat će se u četvrtak 14. svibnja ispred ispostave Doma zdravlja u Samoboru s početkom u 11 sati. U ime Zagrebačke županije primopredaj će nazočiti župan Stjepan Kožić.
Počela je gradnja transverzalnog nasipa od oteretnog kanala Odra do savskog nasipa kod sela Suša u općini Orle. Njegovom izgradnjom u ukupnoj dužini od 6825 metara bit će spriječen prodor kupskih voda u ovo područje, odnosno plavljenje naselja u općini Orle i na području Velike Gorice, posebno Čičke Poljane. Vrijednost radova je 50 milijuna kuna, investitor su Hrvatske vode, a nasip bi trebao biti sagrađen u roku 2 godine. Zagrebačka katedrala dobila je zamjenski križ. Postavljen je na sjeverni toranj, onaj čiji je dio nedavno dinamitom uklonjen s obzirom da je predstavljao opasnost za građane. Uskoro će isti križ biti postavljen i na južni toranj, stradao u potresu 22. ožujka. Osim dekorativno, križevi će biti i gromobrani. Prelazimo na vremensku prognozu. Do kraja dana djelomično sunčano, suho i toplije, uz slab do umjeren jugozapadni vjetar. Najviša temperatura zraka je između 23 i 25 Celzijevih stupnjeva, navečer i tijekom noći niža. Bioprognoza će i nadalje biti relativno povoljna. Pogledajmo još i kakav će nam biti četvrtak. U našem će gradu prevladavati djelomično sunčano i toplo vrijeme. Poslije podne je moguć kratkotrajan lokalni pljusak ili malo kiše. Prije podne umjeren jugozapadni vjetar, kasno popodne će okrenuti na sjeveroistočni. Najniža jutarnja temperatura zraka od 11 do 15, a najviša dnevna između 23 visokih 27 Celzijevih stupnjeva. Bioprognoza će biti relativno nepovoljna. I bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat i 10 minuta, a emisiju Zoom Zagreb od 9:30 s vama će biti kolegica Marina Pavić. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije, a ostanite i odgovorni kako to preporuča Stožer civilne zaštite. Ugodan ostatak dana i doviđenja.